Ivana Šilović. Ivana, dobro ti jutro. Što je na tom festivalu bitno? Dobro jutro. Dobro jutro i vama, dobro jutro poštovani gledatelji. Puno toga je bitno i zanimljivoga na ovome festivalu. 10. jubilarni MAG festival, trebalo je, mislim, i to izdržati, dakle, festival komorne glazbe. U društvu sam umjetničkih direktora, Josip Dragnić, dobro vam jutro. Dobro jutro vama i vašim gledateljima. I Jaroslav Sadovi, dobro jutro, dobro jutro i vama. Evo, najprije od vas, dakle, kroz 5 dana čućemo, odnosno 10 dana čućemo 5 zanimljivih izvedbi. Da, čućemo u biti 5 vrhunskih koncerata komorne glazbe u ovom prekrasnom prostoru Gotičke dvorane Muzeja grada Splita. Važno je napomenuti da Muzej grada Splita nije samo domaćin, već i su organizator ovog festivala zajedno sa udrugom MAG. I to je jedan primjer dobre suradnje između institucije i udruge. I evo, da to nije tako, ne bi trajali već 10 godina. Pripremili smo jedan izuzetno vrijedan program sa 7 praizvedbi dijela hrvatskih skladatelja koje su nastale posebno za ovaj MAG festival i s time mislim da se MAG festival pozicionira u sam vrh hrvatske festivalske produkcije klasične glazbe, jer ne može se puno festivala pohvaliti ovako jakim doprinosom hrvatskog stvaralaštva. Trebalo je izdržati 10 godina, dobro ste se brendirali u gradu. Pa evo, ja se nadam, grad se u ovih 10 godina zbilja promijenio, puno više događaja, puno više ljudi različitih profila, međutim uvijek se nađe dovoljno publike da napuni ovu dvoranu, publika koja voli vrhunske događaje i prekrasan ovaj ambijent. Treba kazati da svemu tome pridonose i jasno mladi glazbenici. Pa je, udruga MAG znači udruga mladih akademskih glazbenika, kroz 10 godina smo i mi ostarili. Više nismo toliko mladi, ali dolaze mlađe snage koje pomažu i koje se uključuju u organizaciju. I ne samo lokalni splitski glazbenici, imamo goste iz cijele Hrvatske, iz inozemstva i vjerujemo, očekujemo zbilja uspješan festival. Evo Josipe, ja predlažem da vi sjednete tamo, čuće vas nešto kasnije. Jaroslave, puno gostiju očekujete kroz ovih 10 dana. Tko vam sve dolazi? Pa imamo šarolik program, u 5 koncerata će se predstaviti gudački kvartet Porin, saks kvartet Papandopulo, puhački kvintet Kalamos i imamo jednu kao koprodukciju splitskog gitarističkog kvarteta i kvarteta Mandolina da Capo. Ali ono naravno najvrednije što ono za otvaranje imamo jednu suradnju našeg MAG ansambla sa gostima iz Nizozemske. Možemo se malo polako i prošetati da naše kamere vide. Dakle, radi se o vašem gostu, kolegi iz Nizozemske na jednom neobičnom instrumentu. Iznimna prilika, u Splitu nikad to se nije moglo čuti. Radi se o tereminu, znači jednom elektromagnetskom instrumentu koji ove godine obilježavamo 100 godina od izuma, a zanimljivo da baš na današnji dan rodio se taj izumitelj Lafter Remin. Tako je išlo po tragu Teslinih izuma od ovih elektrotransformatora i kako zapravo osoba može utjecati na elektromagnetsko polje i mijenjati ton. I tako 1919. nastala ova konstrukcija. Da, mislim, slušatelji prvog programa, odnosno gledatelji prvog programa, svaki dan imaju priliku čuti njega u krimi seriji U mortvom Midsummeru, to je baš, baš na njemu se slijedi. Odlično, Teremin. Termino. Da. Termino. Ovisi kako, znači u ruskoj inačici je on bio termen, kad je odselio u Ameriku, malo promijenio pa postao teremin i tako. Odlično. Dakle, sve počinje sutra, što se tiče ulaznica? Ulaznice su dostupne na blagajni muzeja, postoji festivalska ulaznica koja je znatno povoljnija u odnosu. Pozivamo sve, ovo ne smije se propustiti. U Splitu nikad nije bilo, u Hrvatskoj zadnji put nešto ovako prije 20 godina bilo. Znači, iznimna prilika. Odlično, hvala vam lijepa. Vi ste iz Ukrajine, ali vjerujem da vas je glazba dovela u Split. Da, moja osobna sudbina tako se povezala. Da. Hvala vam lijepa. Evo sad ćemo čuti, gospodo, izvolite.